Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi naši gosti, dobra večer i dobrodošli na još jednu večer našega festivala Radosne kulture. Evo, nedjelja je na večer, lijepo vrijeme, dušu dalo za šetanje, dušu dalo za sjediti pred kafićem i polako ispijati neku kavicu ili jesti sladoled, a mi u našoj Virovitici opet imamo gotovo punu dvoranu. Naša nas knjižnica i večeras ugošćuje i to će tako očevidno uvijek biti, ali i tako nam je drago da uvijek imamo i našu publiku. I osobito smo ponosni što svaku večer vidimo i neka nova lica, što polako osvajamo naše sugrađane onim što nudimo. Mi nismo imali namjeru nekakve kolosalne stvari napraviti, mi smo samo htjeli dovesti, kako mi to kažemo, radosnu kulturu. Neke jednostavne i vedre, pozitivne stvari. Ništa osobito. No, ispada da je to prilično dobro i ispada da je to prilično atraktivno za naše sugrađane, a onda znači da smo mi negdje postigli svoj cilj. Večeras tako imamo jednu neobičnu večer. Jednu večer koju ja u stvari ne znam ni kako bih pravo najavio. To je multimedijski program, to znam. Radi se o glazbi, kao što vidite. I to ste vidjeli na plakatu. Naša je gošća, magistra umjetnosti Eva Kirchmajer Pilić, inače porijeklom Virovitičanka, koja je bila već na našem, na Kolbovim večerima. Danima, ne večerima, gdje ste nas u Virovitici. Tad ste imali priliku upoznati kao glazbenicu, a ovo večeras će biti još nešto malo više. Dakle, multimedijski, vidite da je i ova naša improvizirana pozornica malo drugačije opremljena. I rekao bih da za sve ostalo najbolje da prepustimo naše gošći, neka nas vodi kroz ovu neobičnu glazbenu večer. Gospođo Eva, izvolite. Dobro vam večer, dragi Virovitičani i Virovitičanke. Evo, izuzetno mi je drago da vas ima u tolikom broju i da sam ponovo u Virovitici, za koju me zaista vežu posebne emocije, s obzirom evo, da mi je djed i baka, da su mi rođeni ovdje, da i najranija sjećanja iz djetinjstva pamtim upravo i po Virovitici, po mojem tati, po mojoj baki i djedu, i evo još i danas obitelj Svoboda, kod koje uvijek rado dođem. Od tatinog bratića je to supruga i kći ovdje. Večeras ovo predavanje, tribina, program, kako god nazvali, je vezano uz glazbu i uz glazbenu umjetnost. Ono što nam glazba jest i znači u svakodnevnom ili životu čovjeka kao pojedinca, kao društva, kao u cjelini zajednice i u povijesti čovječanstva. Evo, s tim u vezi ja bih htjela ovdje pozdraviti moje kolege sa glazbene škole u Virovitici, što mi je posebno evo drago da Virovitica ima svoju glazbenu školu. Pratim vrijedne rezultate mladih učenika sad u Varaždinu na natjecanju nedavnih susret klarinetista ovdje i Pericu Mihaljevića posebno pozdravljam, jer se sam sa studija još znam i sjećam kao dragi kolega. Kad kažemo riječ umjetnost, i vjerujem da svako od vas ima nekakvu svoju asocijaciju, sliku, predodžbu, međutim, svi znamo da je to nešto neopipljivo, nešto što nije stvarno. Umjetnost pretvara nešto što je materijalno u nešto nematerijalno i uzdiže ono što je, ujedno rečeno, na zemlji u jedne više sfere. Ono nije otisak realni, ono je preobličenje, ono pokazuje jednu novu stvarnost. Ona se hrani vrijednostima. Nema bića koje nema vrijednosti. Čovjek je taj koji se razlikuje od drugih bića upravo po tome što stvara umjetnost.
U umjetnosti također vrijede zakoni etičnosti, moralnosti, ljepote. Umjetnost je ljudska potreba, jedan izričaj kojeg čovjek ima otkad postoji na svijetu. Evo, čisto bih vas htjela možda pitati, odnosno da si sami, možda ako želite evo, na neki način surađivati, kojim pokretom tijela, ruke, glave vi ste opisali nešto što, je, što se zove umjetnost, u kojem smjeru se ona kreće? Lijevo, desno, gore, dolje, prema gore, jel? Nešto je nestvarno, nešto što uzdiže duh prema gore. Vidimo po mnogoj onoj vidljivoj umjetnosti kao što je arhitektura, građevine, one upravo tako streme prema visini, streme kao uzdizanju duha. Svakodnevno smo okruženi zvukovima, šumovima, glazbom, možda danas čovjek više nego ikada prije od kada postoji. Gotovo da i nam nekad i nedostaje ona neophodna tišina, biti sam sa sobom, možda silne te slušalice ili radija, mobiteli, sve što nas okružuje na neki način je i bijeg od te tišine i susreta sa samim sobom. Međutim, taj utjecaj tolike glazbe i zvukova oko nas na neki način i šalje uvijek neku poruku. I onda je često pitanje da li ono što zaista slušamo ili je naš ukus ili je odabir, zaista naš odabir ili je to nešto što nam je možda i nametnuto. Ako procijenite, šećete recimo po trgovačkim centrima, vidjet ćete da je tamo najljepša glazba i gotovo da biste što duže tamo ostali. Ja se puno puta uhvatim kako plešem dok hodam među policama ili pogotovo nakon ono božićno uskrsno vrijeme kako je tako dobra glazba da jednostavno cilj je naravno da ostanete što duže u toj trgovini, da vas ta glazba privuče. Isto tako odabir na neki način onoga što uzimamo kao svoj potpis na, glazbe i na mobitelima i onoga što slušamo, jel? Je zapravo opet nečiji odabir, nečija ponuda iz koje mi izvlačimo ono što mislimo da nama odgovara. Naravno, prema tome kakvu osobnost i kakva individua jesmo. Isto tako, evo, ja vas pozivam da možda se prisjetite kada ste bili u svom djetinjstvu, mladosti, možda prvih asocijacija na glazbu, prvih pjesama kojih se sjećate. Da li je to bilo u školi, u vrtiću, da li su vam to pjevale bake, da li je to bilo neka pjesma koju ste u crkvi upoznali, da li je to bila majčina uspavanka, ili je bila televizija, radio, ili nekakva glazbena igrica za ovaj mlađi naraštaj. Nešto što mene baš je nekako najviše se dojmilo, pa čak i pogodilo i što uvijek ističem sa ovako javno istupajući u radu sa studentima na Muzičkoj akademiji kad radim pogotovo s pijanistima, pa obrađujemo poznate, naravno, europske skladatelje umjetničke literature koji su pisali uspavanke. Pa mi mnogi od njih kažu da im nitko nije pjevao uspavanku. Na neki način željela bi potaknuti roditelje, one buduće bake, da pjevaju djeci uspavanke, da im večernji odlazak na počinak ne završi televizijom, mobitelima, nego zajedničkim susretom, čitanjem priča, pa i pjevanjem. Jer vjerujte, ono što zaista uzmemo kao bazu u svom djetinjstvu, to nam ostaje na neki način zapisano do kraja života. To je tako isto je ljudska baština, baština čovječanstva, baština svakog pojedinog naroda upravo kreće iz tog susreta osobnosti roditelja prema djeci, zajednice, međusobno. Na taj način, evo, i Hrvatska upravo ima čitavu lepezu svjetske nematerijalne baštine na popisu, UNESCO-vom popisu, koja je dobrim dijelom i glazbena baština i ona, Hrvatska je jedna od najvećih zemalja koja ima najveći broj na popisu te svjetske nematerijalne baštine, gdje su glazbene izričaje također u velikom broju.
Pitanje je i zbog čega slušamo glazbu? Kako ju odabiremo? Postoji ne mnogo, ja sam naišla tek na 2 do 3 istraživanja u Hrvatskoj, a i u svijetu ih nema baš mnogo, unazad čak 10 godina najviše, 15, kako dolazi do tog našeg odabira glazbe. Pa je u radu uglavnom ili sa studentima, mladima i starijom populacijom došlo do jednog interesantnog zaključka. Možda ćete se i vi u tome prepoznati, a možda će evo biti i poticaj nekome na neki način o tome promišljati i možda napraviti još koje novo istraživanje. Pa kaže, preferencije prema heavy metal, pop, hip hop i soul glazbi povezane su sa osobinama ličnosti koje opisuju impulzivnu i spontanu osobu, sklonu nepromišljenom ponašanju i manje kreativnu. Odabir blues, klasične, jazz, alternativne i elektronske te funk glazbe povezan je sa ličnostima koje su optimisti, vesele, uporne, donekle i perfekcionisti. Vole biti sami, pomalo su hladni i distancirani, vjeruju u sebe, imaju samopouzdanja. Rado riskiraju, liberalni su, intelektualci, kreativni i bistri. Realisti su i ne zaokupljaju se maštanjima i ne vjeruju u vansenzorička iskustva. Preferencije prema folk, rock i religioznoj glazbi opisuju pojedince sklone katastrofiziranju i vjerovanju da im drugi žele zlo. Oprezni su i racionalni, podupiru religiozno vjerenja i institucije, visoko su moralni. Altruisti su, vjeruju ljudima, velikodušni su i topli, vrijedni su i temeljiti. Naravno, glazba koju slušamo u određenom trenutku ovisi o emocionalnom stanju u kojem se u određenom trenutku nalazimo. Isto tako, nas određena glazba može nam i promijeniti raspoloženje. Dakle, ona apsolutno utječe na naše emocije i na naš doživljaj. Slušajući uglavnom odabirom, mi tražimo ugodu, mi tražimo da nam bude zapravo lijepo, da se dobro osjećamo u odabiru. Sklonost mladih, kaže istraživanje, prema alternativnoj i heavy metal glazbi, vjerojatno je odraz buntovnog raspoloženja prema svim vrstama autoriteta. Ističu da je ova preferencija i povezana sa iskazivanjem antisocijalnih ponašanja i odbacivanjem autoriteta. Očito je opet da ih mlade ovakva glazba ohrabruje, pružajući im potvrdu da nisu emocionalno sami, s obzirom da se uvijek i prepoznaju i međusobno raspituju što slušaš, na koji koncert ideš. Dakle, glazba je opet odabir jedne povezanosti interakcije među ljudima u kojem netko možda se i želi bolje predstaviti, misleći ako kaže da sluša neku vrstu glazbe, da možda ima nekakav veći status u društvu. Ima i u svakom slučaju i takvih situacija. Kroz povijest glazbe jedna prijelomna situacija, prijelomni događaj općenito, ne samo za glazbu, nego u ljudskoj povijesti je, vjerujem da i svi to znate, Francuska revolucija. Počevši od antike, od države u kojoj su osnove i temelje iskazali Platon i Aristotel, o glazbi, glazba je imala izuzetno važno mjesto u samom obrazovanju. Ona je itekako značila i utjecaj na moralnu osobinu, na moralne osobine čovjeka. Oni koji više znaju o glazbi znaju da u antičkoj glazbi razaznamo u stilu kao i u arhitekturi, tako i u glazbi, takozvane načine antičke moduse, odnosno ljestvice, koje, naime, dorski način je takav koji odražava snagu, hrabrost, moralnost, čvrstinu. Onaj način koji je danas analogan našoj mol ljestvici je bio prilično zabranjen jer je izazivao nemoralne osjećaje kod mladih pogotovo. Te ljestvice imaju znači izražajni i karakter po kojemu se i odražava Platonova teorija o moralnom efektu glazbe.
Platon kaže, melodije i pjesme ne smiju biti sjetne i plačljive kao ni odveć vesele i raspuštene, već samo ozbiljne i junačke, dorski način. Ritam mora biti umjeren, pristojan. Umjerenost glazbe priučit će dječakovu dušu u umjerenost u svemu. Gimnastika daje srčanost, a glazba umovanju. Srednji vijek, skolastika, također se temelji na Platonovoj i Aristotelovoj način u svjetlu kršćanske vjere, a Sveti Toma kaže, lijepo je isto što i dobro. Kada Isus kaže, ja sam pastir dobri, u izvornom tekstu znači dobri i lijepi. Isto tako, nijedna religiozna zajednica, naravno tu spada i kršćanska glazba, kršćanska vjera, ne postoje, nema obreda u kojem nema glazbe. Za kršćansku liturgiju karakteristično je gregorijansko pjevanje, gregorijanski koral, kao najsavršeniji oblik ljudskog izražavanja vjernosti, odnosno veličine Boga. Glas kao najsavršeniji instrument i tekst koji je intenzivno prožet glazbom, glazbeni motivi, način na koji su napravljeni motivi u gregorijanskom koralu se itekako povezuju sa sadržajem teksta, melodije koje uzlaze, tekstovi koji se izgovaraju kao kojima su bitne riječi i oni što su usklice, evo bili sad smo u uskrsnom vremenu, vjerujem da znate, recimo sam napjev Aleluja, ima malo, kratka je riječ, ali ima zato mnogo tonova koji iskazuju tu hvalu uskrsnom Kristu. Gregorijanski koral je star, a zapravo vječan. Na bazi gregorijanskog korala do dana današnjega skladatelji skladaju suvremenu glazbu na njegovim motivima. Također i dokumenti o sakralnoj glazbi upravo govore o tome koliko je sakralna glazba bitna u liturgijskom sviranju. Danas već imamo itekakav utjecaj zapadne kulture, duhovnih šansona, što je povezano naravno i sa razdobljem polovice 20. stoljeća utjecaja zapadne glazbe na europski kontinent, ali isto tako utjecaj afroameričke glazbe. Afroamerička glazba, odnosno afrička glazba koja je došla u Ameriku doseljenjem crnačkog stanovnika iz zapadne Afrike, ta njihova glazba je zapravo uvijek je sjetna i vrlo je emotivna. Svi se itekako vežemo uz, recimo, gospel. Nju su izvodili robovi, najčešće na poljima duhana, pamuka i često se ona izvodila kao solist, otpjeva jedan dio pa je odgovor zbora, odnosno odgovor je kao drugi dio. Oni su također napjevi puni ritma, dočekivajući svoje sunarodnjake, kako im nije bilo čak dozvoljeno govoriti, oni su pomoću dodira tijela, pljeskanjem i tim pjevanjem na neki način komunicirali. Razdoblje baroka je, ne znam, možda posebno znakovito, interesantno, evo, kogod bude u prilici je možda preporuka za iduću frku, poznati profesora, kolegu Marija Penzara, orguljaša i pedagoga koji radi jedno krasno predavanje na temu simbolike brojeva u glazbi, što je meni osobno značilo jedno veliko otkriće. Naime, spomenula sam Francusku revoluciju i vjerojatno vidite na televiziji ovih dana, ne znam kojim danom u tjednu, jedne kratke emisije glazbene su, ja mislim, na trećem programu gdje je baš profesor Penzar to vodi, vrlo interesantno, možete dosta toga naučiti. Evo, samo par detalja, dakle, biti skladatelj onoga vremena je značilo poznavati i teologiju, i astronomiju, i sociologiju, i filozofiju, i matematiku. Dakle, poznavati svemir, prirodu i cijeli sustav kakav jest i zapravo ga pretočiti u glazbu, u tipke, u note. Danas je možda drugačiji neki put, ono nešto ociramo pa šta dobro zvuči pa je to sad, evo, neka nova kompozicija.
nešto što je, evo, nedavno je u Zagrebu sad izvedena misa u H-molu, stavak Crucifixus, Bachova misa, što znači raspet. Zbor tako pjeva i u orkestru se tako čuje kao da je zaista osjećate čavle koji ubadaju Krista. Note, ispred samih nota, evo ko zna, znači ton koji je povišen ima povisilicu, ali ton koji je dva put povišen ima znak X. Dakle, on je koristio i takve note i znakove da bi označio Isusovu patnju i križ i muku. Sam, znači, znak X je pisao u notama. Dalje postoji također simbolika 12-orice apostola i svih brojeva koji u Bibliji, u kršćanstvu i u Kristovom naravnom životu imaju veliku znakovitost. Dakle, Bachovu glazbu možemo itekako povezati s matematikom, doslovce to je cijela jedna znanost za sebe, a koliko je povezana s prirodom upravo govori to što ju, ne moramo mi znati svu tu matematiku, ali njegovu glazbu itekako osjećamo. Tu je i Mozart fenomen, dakle svi ljudi na svijetu ga osjećaju, osjećaju ga bebe u majčinom trbuhu. Dakle, to je glazba, kažemo, gotovo pisana, povezana, odozgora diktirana, gdje ju svi mi ljudi koji imamo svi iste lepeze emocija, doživljaja, svi imamo u sebi taj poriv za osjećaj i doživljaja glazbe i ritma. Bez obzira razumijemo li tekst od Mozarta ili ne, mi ćemo svi osjetiti tu posebnost i sadržajnost njegove glazbe. Isto tako vjerujem, kad god dođete u neki prostor gdje svira neka popularna glazba ili neki ritam, vrlo je teško oprijeti se. Vi se morate fizički prisiliti da ne počnete plesati. Dakle, to je nešto zaista iskonsko u svima nama. Malo dijete koje tek prohoda pa ga mu date, pustite neku glazbu, ono će početi plesati ili pljeskati samo inicijativno, bez da mu je to netko prethodno pokazao. Kratko ćemo predahnuti uz jedan glazbeni broj. Evo, htjela bih vam samo pustiti jedan primjer koji vjerojatno znate, ali predstavlja ljepotu i veličinu gregorijanskog korala. S tim u vezi vidjet ćete sam notni zapis koji je također jedna estetika za sebe. On prati vokalnu dionicu, on prati sadržaj, on prati tekst. Evo pa poslušajmo zajedno. Svi prepoznali napjev Oče naša, gregorijanski koral, mikrofon. I vjerujem da svako isto tako osjeća razliku kada uđe u prostor u kojem svira glazba, što isto nazivamo glazbom, neke koncertne dvorane,
nekog rock koncerta, nekog kafića ili nešto što sluša na slušalicama i onog prostora kad uđe u crkvu i kad čuje ovakvu glazbu. Dakle, i ova atmosfera i tišina koju ste vi sada iskazali na neki način je i doživljaj te glazbe, ono što ona u nama pobuđuje. Dolaze Francuske revolucije koja zapravo okreće, pa ja vjerujem evo do današnjih dana osjećamo posljedice, odnosno nastavlja se taj svjetonazor u svim segmentima ljudskog društva. Dakle, bratstvo, jednakost, sloboda kao jedinstvo, jedna kružnica se je novi temelj. Mislim, dakle, postoji, negira onaj odnos čovjeka prema Bogu, nego ga spušta u razinu na zemlju. Na svijetu ništa nije okruglo, kružnica, svijet, zemlja se ne vrti oko sunca točno u krugu, niti naše lice simetrično. Jel? Također, na neki način to dokazuje i umjetnosti, onaj zlatni rez, Fibonacijev niz, isto tako kao i u likovnoj umjetnosti, tako i u glazbi. Postoje neka novija istraživanja koja to i potvrđuju. Sva stilska razdoblja koja slijede, jel, romantizam, realizam, dakle sve se više okreću prema čovjeku, prema ja. Glazba postaje dostupna svima, otvaraju se škole, koncertne dvorane, kreće i onaj takozvani biznis, tržište. I na nekim drugim putem je okrenula glazba. Profesor Penzar je u zadnjoj emisiji baš lijepo rekao, grana koja je tisućama godina rasla u jednom smjeru, čovjek ju je jednom odlučio skrenuti u drugi smjer i grana je pukla. Glazba kao sredstvo terapije se koristi kao jedna znanstvena metoda, zdravstvena, medicinska, krenula nakon Drugog svjetskog rata i kasnije u Americi, koji su liječnici prvi zapazili pozitivan utjecaj glazbe na čovjeka, istraživajući naravno i probleme i kod djece i kod odraslih. Jedna je naša, moja kolegica koja je radila kao volonter u jednoj zdravstvenoj instituciji, počela davno terapijom pomagati pacijentima samo inicijativno i također je došla do zaključka kako Mozartova glazba daje najbolje rezultate. A također je zaključila, bez obzira na svoju privlačnost, rock glazba nije davala rezultate kakve je očekivala. Također, ovo što sam spomenula, veliki utjecaj od toga ima, o našem osjećaju prema glazbi ima ono što nam je odgojem ili u okruženju u kojem smo odrasla stali ponuđeno, time nismo imali neka druga iskustva, no? Pa je danas je ipak dostupno sve, pa se čovjek možda može i interesirati za druge oblike glazbe. Ja ću vam sada samo kratko ćemo proći kroz tu jednu prezentaciju koju možete da vam ja ne čitam, pročitat ću vam u stvari cijelu, ali čisto osnovne elemente o glazboterapiji. Koji su njezini potencijali, mogućnosti, što sve zapravo glazba može. Znači, glazboterapijom se koristi glazba da bi se njome postigli specifični, a ne glazbeni ciljevi. Dakle, u glazbenoj terapiji nije bitno da pjevamo, izvodimo nešto savršeno, nego da se osjećamo kao dio zajednice, da sve što radimo da je dobro, ne može biti krive izvedbe. Ona djeluje na području psihičkih, tjelesnih i socijalnih potreba. Slušanje glazbe pomaže kognitivnom razvoju, koncentracija, pamćenje, rješavanje teških sjećanja. Slušanje izaziva misli, slike i osjećaje. Stvara osjećaj ugode, smanjuje osjećaj tjeskobe i boli. Poznato je da istraživanja koja potvrđuju da djeca koja idu u glazbenu školu imaju određene
sposobnosti upravo stečene zbog glazbenog obrazovanja i kao i koncentracije i naravno discipline. Glazba poboljšava raspoloženje, smanjuje napetost, razdražljivost, normalizira san, pruža načine poboljšanja kvalitete života, aktivira centre ugode, iste one kao za hranu i za seks, dopamin. Glazba je prirodni antidepresiv. Primjenjuje se kod osoba koje boluju od duševnih bolesti, osoba s poteškoćama u razvoju, slijepih, gluhih, žrtvama zlostavljanja, zatvorenicima. Primjenjuje se na način, dakle, glazba se može slušati, ona se može izvoditi, znači aktivno muziciranje, pjevati ili plesati, može se izvoditi kao grupna terapija, a najjednostavnije je primjena udaraljki takozvanog orfovog instrumentarija, s obzirom da je to vrlo jednostavan način dobivanja zvuka, a grupa se na neki način isto tako može povezati. Ja sam tako isto radila neke radionice u koje bi podijelila razne instrumente i onda bismo kroz priču govorili jednu priču i pomoću tih instrumenata bi ju svaki pojedini nastavljao, razvijao i opisivao s instrumentima kojim je imao u rukama, s time da ne postoji nešto što je krivo ili loše, sve što izvodimo je kvalitetno i dobro. Tijekom slušanja postoji tendencija usklađivanja disanja i pulsa s ritmom skladbe. Jo? Sve što život nam je, živim bićima, osnovna karakteristika to disanje. Jo? Ono što je u glazbi zovemo teza i arza. Suprotnosti, tamno i svjetlo. No? U ritmu teška doba i laka doba i tako dalje. Dinamika, glasno, tiho. Brzi ritam daje osjećaj uznemirenosti, veselja, samopouzdanja ili pobjede. Spori ritam uspavljuje i umiruje. Kombinacija toga daje može dati napetost, opuštanje i zadovoljstvo. Ciljevi glazbe terapije su razvijanje samopoštovanja, boljeg raspoloženja, osjećaja kontrole, boljeg samoizražavanja, opuštanja, samostalnosti pri odlučivanju, rješavanju problema, poboljšavanju koncentracije, rješavanju i jačanju međuljudskih odnosa. Stoga nije slučajno da su stari Grci cijenili glazbu i Platonova poznata parafraza na neki način, nije doslovno, da kakva je glazba, takva je i država. I govori zaista nešto o tome i o glazbi i o državi, odnosno obrnuto. Glazba i medicina su stoljećima povezane. Možemo čak reći otkad postoji glazba, vezano je uz magiju i razno razne rituale. Utječe, rekli smo, na emocionalno stanje i raspoloženje, koristi duševnim bolesticima kod organskih bolesti te psihosomatskih. Smanjuje štetu nastalu kod moždanog udara. Glazbom se, kao i govorom, prenose misli koja druga osoba interpretira opet na sebi svojstven način kroz glazbu. Govor i glazba se u mozgu procesuiraju odvojeno. Kod moždanih oštećenja govora, elementi obrade glazbe su i dalje očuvani. Ovo što se tiče prijenosa govora, odnosno misli, možda je nekako najinteresantnija opet priča iz antičke Grčke vezano uz pana i panovu frulu. Vjerujem da svi znate tu priču. Dakle, on je rastanak od svoje drage povezao sa situacijom, znači, odlaska i te tuge i osjećaja kojeg je on imao. Ta glazba je zapravo postala stvarnost, predmet onoga njegovog osjećaja i predmet onoga što se njemu dogodilo. Kako reagiramo na glazbu? Evo, spomenula sam to da jednostavno imamo porav za pokretom. Imamo, znači, fizičke manifestacije, promjene na koži, suze, ubrzanje pulsa, promjene disanja. Promjene na koži su zaista već i od djetinjstva uočljive. Evo, svi znamo kad se na neku glazbu naježimo ili nas neka glazba zaista može rasplakati. Isto tako puls i disanje se ubrzava ili usporava. Reagiramo emocionalno. E sad, naravno, vezano uz sjećanja, malo stariji uvijek će se sjetiti, imaju neku svoju pjesmu, neku svoju
skladbu ili se u neki događaj koji, na koji se uvijek podsjete kad slušaju određenu glazbu, asocijacije i naravno, evo, prošla iskustva, kao što sam rekla. Emocionalne reakcije. Glazba je sredstvo kojim bolesnik govori o osobnom životu slušajući pjesme i melodije i stvarajući ih. Znači, način izražavanja. Objekt za pozitivne i negativne emocije, za razvijanje socijalne aktivnosti grupe i atmosfera koja potiče na kreativno izražavanje. U svakom slučaju pozitivne, u svakom veliki dio pozitivnog djelovanja glazbe. Osjećaji su najvažniji dio našeg života uz onaj intelektualni i voljni. To što doživljavamo, one emocije koje imamo, zapravo je nešto što nas u određenom u svakom trenutku čini onime što jesmo i određuje čak i naše postupke. Tjelesni osjećaji, tjelesni podražaji mogu biti duhovni osjećaj i doživljaj, vanjski i unutarnji. Evo, tu je ta razlika, evo što smo spominjali u glazbi, sakralnoj duhovnoj glazbi, crkvenoj glazbi, koja, čiji su osjećaj je, možda nećemo reći onaj zemaljski, jedan je uzvišeniji, drugačiji osjećaj nego onaj one osjećaj ugode užitka koji recimo daje glazba koja nije duhovna. Afekti, naravno, raspoloženja u tom smislu. Glazba je djelotvorna pri liječenju depresije, anksioznih poremećaja, strahova izazvanih suvremenim načinom života, poremećaja disanja, bronhalna astma, hranjenje i poremećaja sna. Slušanje glazbe za uspavljivanje, tiha i jednostavna melodija, dvočetvrtinskoj mjeri, laganom tempu i pravilnom ritmu, omogućuje raniju pojavu sna, smanjuje nemir, skraćuje razdoblja mrzovolje, evergreen, blues, serenade ili klapske pjesme. Zato jesu uspavanke jedne posebne vrste melodija koje prije sna pjevamo djeci da bi se uspavala i umirila na kraju jednog možda uzbudljivog dana. Dakle, to je jedna vrsta glazboterapije ili glazbenog odgoja. Govori glazba, pjevanje, rekli smo, je desna hemisfera, pjevanje je stariji izraz izražavanja od govora. Riječi i jezik su na lijevoj polovici mozga. Glazba nije primarni jezik, stoga varira vrednovanje kod pojedinaca. Koncepcija glazbenog jezika, središnja ideja glazboterapije. Ovo je sad jako interesantno. Glazba smanjuje razdoblje oporavka i potrošnju lijekova za 50%. Smanjuje bol tijekom i nakon operativnih zahvata, bolove u kralježnici, bolove u trbuhu. Molim lijepo, slušajte glazbu. Ostale primjene glazboterapije mogu biti penologija i glazboterapija, utječu na promjenu ponašanja, izgrađivanju identiteta, lakše vraćanje u primarno okružje i resocijalizaciju. Također, tijekom operacije u operacijskoj dvorani, glazba i učenje, glazba u radnoj okolini, glazba i potrošački marketing. Glazba i učenje, neki koji uče djeca, mnogi, neki, evo, moja djeca slušaju glazbu, neki ne mogu učiti dok slušaju glazbu. U glazbu u radnoj okolini velike svjetske firme itekako paze oko toga da im u radnoj okolini prostoru svojim zaposlenicima puštaju određenu glazbu, najčešće baroknu, jer daju zaposlenici su bolje koncentrirani, daju bolje rezultate. I rekli smo onaj potrošački marketing da je itekako gdje god dođete, u kafiće, u shopping centre, gdje god, nije slučajan baš odabir glazbe koja tamo svira. Glazba može pri poremećajima raspoloženja biti povezana sa sjetom, tugom i depresijom. Dakle, nekom koji je zaista depresivan, ne treba ga još dodavati mu i depresivnu glazbu na to. Odabirom glazbe omogućujemo povratak u stvarnost, smirujući učinak, smanjenje osjećaja usamljenosti, ali i povećanje stupnja depresije, evo to što sam upravo spomenula. Zato je potreban oprez u odabiru glazbe, jer je u literaturi mnogo tužaljki, u narodu naricaljki. Znamo u narodu, jel, pogotovo kad netko umre, da su te pjesme itekako ona davna vremena, jel, kada su postale i žene narikače, pjesme naricaljke, koje još potenciraju tu tugu. Pogotovo u 20. stoljeću, upravo utjecajem i nastankom ove popularne glazbe, ali ništa manje i ove umjetničke ili glazbe
ne znam, renesanse ili svjetovne glazbe srednjeg vijeka, isto tako i antike, su ljubavne tematike i lirske tematike. Dakle, ono što je u ljudskom životu i elementarno i osnovno, ta težnja da voli i da bude voljen. Depresivni bolesnici znaju, znači, se izražavati da veselu u glazbu doživljavaju kao neugodnu. Dakle, jedno raspoloženje koje ne mogu, u kojem trenutačno nisu, ne mogu ga, smeta im jednostavno vesela glazba. Jel? Primjena glazbe iz djetinjstva, narodne pjesme. Jel? Uvijek se dobro možda to vratiti u to djetinjstvo i razmisliti. Evo, ja vas na taj način potičem da možda i sami vidite koju ste glazbu u djetinjstvu slušali, možda da ih učite svoju djecu pjesmama koje ste nekad pjevali. Na početku terapije koriste se skladbe jednoličnog tempa, dinamike i ritma. Preglasno slušanje glazbe, osobito naglašeni ritmovi, mogu oštetiti sluh, uzrokovati krvožilne smetnje, uzrokovati smetnje disanja. Nekad nisu postojali ovako mikrofoni, pojačala slušalice, nego je glazbu izvodio konkretan instrument. Nije bilo snimki, danas kako nam je ta glazba dostupna na sve strane. Onda je to naše uho puno više izloženo tolikoj količini ovih zvukova, velike snage, na što treba paziti. Glazba doprinosi duhovnoj dimenziji. Glazba se doživljava, to ste sigurno više puta čuli, kao hrana za dušu, a bolesnik na pozitivan način otkriva vlastiti potencijal. Zadatak je stvoriti adekvatno okruženje i prostor i prilagoditi ga aktivnosti, potrebama i interesima pojedinca. Ovo je uglavnom što smo rekli već. I bolesnik, odnosno ne možemo čak ni riječ reći bolesnik, nego svatko od nas sudjelovanjem u glazbi, pogotovo mi glazbenici uopće nismo imuni na to, i prisutni, i biti viđeni, i biti slušani, a dobro, možda imamo nekad osjećaj da smo pritisnuti od okoline, za razliku od ove, recimo, terapije koja nije primarno vezana uz da glazba mora biti dobro izvedena. Odmah bih se nastavila na sljedeću prezentaciju, odnosno jedno zajedničko slušanje glazbe koje vas evo pozivam da pomoću slika koje sam odabrala, znači slike koje su snažne, imaju vizualnu snažnu poruku, možda na neki način lakše i čujemo i doživimo i glazbu. Naime, za slušanje glazbe potrebne su nam samo uši. I mi ljudi koji smo videći uvijek tražimo taj vizualni moment koji nam zapravo i odvlači puno pozornosti od sluha. Kad dođete u kazalište, vi ako gledate opernu predstavu, ne možete biti toliko koncentrirani na samo pjevanje orkestra, jer vidite i kostime, i režiju, i scenografiju, i svjetlo, i tisuću stvari se događa na pozornici. Ja? Na jednom koncertu gdje umjetnici sjede, se to može bolje, jer su oni sjede, statični su, ali opet ih gledate i promatrate, dok recimo samo slušanje, znači zatvorenih očiju i biti u mislima samo u glazbi, zahtjeva određeni zapravo i napor i koncentraciju. Evo, sad će slijediti samo par slika i možda par misli koje sam odabrala, a nakon toga ćemo onda poslušati jedan glazbeni broj koji vjerujem da vam je svima poznat. Uz prezentaciju.
Evo, možda ako netko želi, možda kroz ovu priču, jednu malu glazbenu koja je apsolutno, znači, evo, moj odabir vama, znači ja sam ovdje namjerno izazvala kod vas, vjerujem, i emocije, znači svjesni su odabiri i glazbe i moj je svjestan odabir fotografija. Ja sam znala, dakle ja sam vama sada manipulirala, je li tako? U određenom smislu, no? Znači, manipulirati, da, manipulirati, apsolutno manipulirati znači oblikovati, jel? Može biti pozitivno, može biti i negativno, jel? U tom smislu hoću reći koliko glazba ima moć nad svima nama. Ja sam se isto tu naježila i skoro rasplakala, jel? Eto, još malo pročitajte koju misao. Htjela sam reći možda, vjerojatno svako od vas je kroz ovu glazbu i kroz ovu imao svoju priču, bez obzira što su bile nametnute fotografije i bez obzira možda da niste gledali, ta glazba silno nosi i sami vjerojatno znate i koji je tekst i koja je poruka. Neću od vas tražiti, ali ako neko sam želi možda reći, na što ga je podsjetilo, što mu je ovo, ne znam, koja fotografija mu se posebno dojmila. Ja sam u jednoj radionici imala ljude koji su mi opisivali situacije iz djetinjstva ili su mi čak govorili da su ih pojedine slike vezale uz neke mirise čak i tako razno razne vrlo interesantne doživljaje. Ako možda neko želi, ako ne želi, evo, počuje svako ovaj... Jel svima uglavnom bila poznata ova melodija, no? Da. Sinoć su pjevali. Na jama tu, na tebda. Eto, vidite. Nas je jako asocirao na sinuć. Odlično, kao to. Evo, baš je drago da smo se na neki način onda nadovezali na ovu priču. Ja sam još samo ovako htjela vam reći da evo sam ovdje u Virovitici. I s obzirom evo i da sam pijanistica i bilo bi mi bedasto da jednostavno odem, a da vam ništa ne odsviram. Ili da možda odsviram nešto što vi odaberete, ili da možda nešto zajedno otpjevamo što vi želite. Da se na neki način, osim što ste vi mene slušali glazbu, bili tako dobri i strpljivi, da se možda i vi sad malo i pokrenete ili otpjevate i doživite sami, izvedete ovo o čemu smo pričali, jer za svaku ovaj papir, on sam po sebi ništa ne znači, jel' tako? Potrebne su tri stvari za glazbu. Potreban je skladatelj koji će ju napisati. Da li je to čovjek, narod, puk, roditelj, uglavnom onaj koji ju piše. Potreban je onaj ko će ju izvesti, znači pjevač, svirač. Potrebna je publika koja će ga slušati. Glazba traje u vremenu. Ona je neuhvatljiva i neupipljiva. Ona nije knjiga, ona nije umjetničko djelo. Ona je nešto što postoji sad i više nikad. Ona ne postoji ista izvedba. U glazbenici to znaju. Ni dijete, ni odrasli kad izvede, to je jedan svršeni čin i više ne ponovljiv. Ista skladba u sljedećoj prilagodi zvučat će sasvim drugačije. Ovisno o onome šta mi jesmo, dakle ona... Ja svirajući otkrivam sebe. Ja ne mogu, mi svi hodamo, jel? Ali svako nas hoda drugačije. Mi se svi smijemo, svako nas smije drugačije. Mi svi govorimo, ali svako govori drugačije. Ona puno govori o meni i koliko ja glazbom želim vama dati sebe ili želim imati distancu, jel? To se sve osjeti. I isto tako doživlje kod publike koja onda, opet vjerujem, ima želju ponovno uživati u toj glazbi, ponovo dohvatiti taj trenutak koji je došao i prošao i onaj osjećaj koji mu je ona podarila. Ja sam odabrala odsvirati vam jednu vrlo jednostavnu lijepu skladbu, vjerujem da i ovdje djeca u glazbenoj školi sviraju, a upravo je skladba Dore Pejačević, s obzirom da je ovdje su u blizini Našice, ovdje su sve područja njezinih dvoraca. Prve hrvatske žene skladateljice, jedne posebne, velike žene i skladateljice koja je evo tek u novije vrijeme
zaživjela možda i punim plućima. Evo ja vas na taj način i pozivam da ju i vi i slušate i dalje otkrivate i čujete kako je, evo uvijek volim isticati, baš prvu polovicu 20. stoljeća u hrvatskom narodu, gdje god malo zagrebem, nailazim na velike, velike stvari i podatke, informacije do kojih mi u obrazovanju nikad nisam došla, i o glazbenoj razini, i o glazbenom životu pojedinih gradova. Evo, i Virovitica je imala Jana Vlašimskog, tu je nas gospodin Ivan Kovačević koji je njegov suvremenik, moj djeda je bio njegov suvremenik, i evo na neki način Virovitica danas ima školu koja nosi njegovo ime, i to je sad nešto što je trajno zabilježeno u svijesti i vas kao publike, a pogotovo ono što je bitno, djece i budućeg naraštaja koji će nositi glazbeni život i Virovitice i cijele Hrvatske. Evo za vas večeras za kraj, odnosno ne sami kraj, još ćete ovdje doći po male ceduljice ili ću vam ja podijeliti kako god želite, misli lijepe o glazbi koje možete uzeti i podijeliti ili vi vašim prijateljima ili se vi hraniti tim mislima i na neki način evo možda osvijestiti nešto što ste vjerojatno možda osjetili i znali, ali niste uvijek vidjeli kao kroz neko povećalo, kao kroz neku sliku iz malo drugačijeg i dubljeg kuta, da vam je možda jasnije kad dođete u dućan ili kad upalite radio, da ćete promisliti želim li ja to, ili to moj izbor ili izbor nečeg drugog, i šta je moj odabir glazbe i gdje ju mogu ja pronaći za sebe. Čekati na red, predlažem da možda zajedno zapijamo ako želite.
lijepo što ste prisustvovali ovoj maloj priči o glazbi, o jednom glazbenom putovanju i kroz povijest i kroz umjetnost i kroz to što glazba, kako ona liječi i što ona vama je osobno večera značila, da ste ju i slušali, a i da ste ju izvodili. Želim do kraja organizatorima lijepe dane na Frci i posjećujte sva ova vrijedna zbivanja i vidimo se možda nekom drugom prilikom. Svako dobro i laku noć. Evo, bili smo svi svjedoci jedne doista neobične i tako prijatne večeri sa našom dragom gošćom koja nam je ispričala neke stvari koje sigurno do sad nismo imali priliku čuti. I sva ova lijepa, pozitivna energija koja je izišla iz ove glazbe koje smo slušali, iz ovog zajedničkog muziciranja na kraju, je doista jedan veliki dodatni stimulus da nastavimo dalje. A mi ćemo sad našoj dragoj gošći darovati dvije stvari. Zrinka će joj predati cvijeće, kao što to običaj sa umjetnicama koje dođu nama na Frku, a darovat ćemo i jedan glazbeni dar, o kojem onaj koji će darovati nema pojma trenutno. Radi se o našem Frkovcu Perici, kojeg ja sad pozivam da sjedne za klavir i osvira nešto za gospođu Evu. Čulo se tu, imamo mi dobrih glazbenika u publici, ali imamo i u Frci nekoliko pravih majstora, pa onda za razne oblike umjetnosti, za glazbu je tu Perica. Perica, izvoli. Prava je šteta da Perica ne nastupi na Frci, naravno. Mora svake godine negdje nešto svirati. Ovo stvarno nisam znao. Prava je sreća da sam došao. Bila je riječ o uspavankama, kako su to posebne melodije i kako su u dvočetvrtinskoj mjeri i kako se sviraju prije spavanja. A ja ću s vama sad podijeliti svoju priču, jer sam kao 16-godišnjak napisao jednu uspavanku koja je 16 godina nakon tog stajala zakopana. I onda sam je predstavio kolegama koji su onda počeli davati svoje djeci i izvoditi. A što je vezana priča da je Glori i Mariji, znači moje kćerki, ta uspavanka bila svirana dok je bila u trbuhu. Tako da je, kad je ugledala svjetlo dana, uspavanka dobila ime uspavanka za Gloriju Mariju. Evo. To uvijek imam. Thank you.
za one koji ne znaju, Perica Mihajlović, ne samo odličan, dapače, izvanredan klavirist, nego već sada pomalo prilično afirmirani skladatelj, evo sad ste čuli. Ovo nije praizvedba, ali je doista izvrsna izvedba. Ima Perica još puno toga za ponuditi. Kako rekao, ima frka još svašta što vi ne znate da to kod nas postoji. Hvala vam svima. Jedno samo prije nego što, naravno, sutra je Pasijonska baština, upalao sam u crkvu Svetog Roka, imamo jednu obavijest koja nije previše ugodna, ne mogu uvijek sve izvijesti biti tome. Naša sopranistica Ana Ticl, koja je trebala nastupiti preko sutra u crkvi Svetog Roka, se razboljela i zvala mi jutros. Ona neće moći utorak nastupiti. Mi smo se nekako dogovorili da ćemo organizirati ovaj koncert možda na jesen negdje. To je doista šteta što neće doći. Ona se rasplakala da smo mi pričali, je užasno krivo što neće doći. Bila je ponosna što je tu s nama. Ima prekrasni program koji je pripremila, ali onda ćemo sve te lijepe stvari od Richarda Straussa pa nadalje koje ona mislila pjevati, čuti, nadamo se, na jesen. Evo, znači, utorak je slobodni dan. Hvala vam svima i vidimo se onda sutra. Sretno. Nastavite džez. To.